Nedjelja poslije Uskrsa u puku se naziva bijela, slobodna, pisana, matkina, mali i mladi Uskrs. Na kojim se područjima i u kojim varijacijama reći će nam naša stalna suradnica profesorica Sanja Vulić. Mnogi nazivi za nedjelju poslije Uskrsa nastali su prema latinskom nazivlju. Prema latinskom Dominika in albis, u Hrvata je nedjelja poslije Uskrsa vrlo često bijela nedjelja, bela nedela i to zaista u svim trima narječjima na širokom govornom području. Ali ima i drugih imena, pa je recimo u Ozaljskom kraju zabilježeno i ime Slobodna nedela. Otkud u nazivima pridjevi bijela i slobodna? Bijela je zato što su se novokrštenici u uskrsnoj noći oblačili u bijelo, a slobodna zato što su bili oslobođeni od grijeha krštenjem. Međutim, ima i govora gdje se naziva Otava ili Otava, naročito na Cresu, jer je ta nedjelja zapravo 8. dan počevši od uskrsnuća, a to je opet prema latinskom Dominika in albis in octava. Ponegdje se naziva i pisana nedjelja. Recimo u Međimurju po običaju farbanja jaja, to jest pisanica. U Podravini je to vrlo često matkina nedjelja po običaju matkanja, to jest izmjenjivanja pisanica, a u Dalmaciji je to vrlo često mali Uskrs, odnosno u čakavštini je mali Uskrs, Uskars, zavisi u pojedinim govorima. Mali Uskrs je i na dubrovačkom području i često kod novoštokavaca. A kod šokačkih Hrvata ta se nedjelja najčešće naziva Mladi Uskrs.